nas otkriti obmane. Što je istina, što laž? Najlakše je to možemo probati saznati na primjerima. Ja sam to pretočio u jednu priču. Evo drugog dijela te priče. Je li ti se sviđa, poljubac? Mladić u bijelom se zacrvenio i osjetio je čudan osjećaj. Ne znam, odgovori mladić. Kako ne znaš? Pa ne znam, on u bijelom će zasigurno znati odgovore. A tko je to on? Pa svi ga imaju. On dolazi kroz ova vrata i daje mi sve što mi treba. On mi daje odgovore na sva moja pitanja i uvijek dolazi kroz ova vrata i evo već drugi dan ga nema. Sad ne znam što da radim. Pa idi sa mnom, ja ću ti pomoći. Ne, uznemireno uzviknu mladić. On će se vratiti, sigurno. Kako znaš? Možda i on, poput lika iz knjige, starac i more, umire jednog dana. Ne, ne i ne, ljutito će mladić. On je u drugoj velikoj bijeloj sobi i uvijek je tamo. Ali tamo nema soba. Sada već uznemirena djevojka podigne glas. Vani je cijeli svijet koji čeka na tebe. Ne, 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 to je prevara, uzviknu mladić. Mora da nešto nije u redu sa mnom, a sve je počelo prije nekoliko zadnjih tuširanja. Ovo tu i započne skidati hlače. Djevojka se iznenađena nasmije i kaže mu, ne, ne, ne pokazuj svima golo tijelo. Zašto? Jesam li bolestan? Je li to uzrok zašto mi se sve ovo događa? Zato je on otišao, zar ne? Pa, to je malo komplicirano, ali pokušat ću ti objasniti. Hajde da čujem šta ćeš mi slagati, jer to ne piše u knjigama. Da se ne uvrijediš, ali postoji još puno knjiga koje nisi pročitao. Jesam, jesam, usićeno će mladić, sve sam ih pročitao, više puta, ali to nigdje ne piše. Ne ljuti se, samo sam ti htjela reći da postoji još puno, puno više knjiga koje se nalaze u puno, puno većim sobama od ove i ima puno znanja koje se nalazi u njima. Aha, zamišljeno će mladić, pa onda je tamo sigurno i on, jer on zna sve. Možda je on samo čovjek, poput nas ostali. Nije, zavapi mladić. On je, on i nikad ga nitko nije vidio. Pa, i mi imamo sličan slučaj. Eto, znao sam, i vi imate njega. Odjednom se mladić razveselio. Ma, mislila sam ti reći, ljudi imaju bogove koje nikada nisu vidjeli, a tvrde da postoje i u njih vjeruju, mada kažem ti, nikada ih nisu vidjeli. To je laž, znam da postoji, on mi je dao sve ovo. Pa dobro, nemoj se ljutiti, imaš pravo vjerovati u šta god želiš, samo sam ti htjela pokazati da postoji svijet izvan ove tvoje sobe. A zašto ti nisi u bijelom? Ja? Ha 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 ha, u bijelom su djevojke koje se udaju i neki svećenici. A šta znači to udati se? Hej, polako sa tim pitanjima, zar ti on nije ništa pojasnio? Ne, i nema potrebe, jer ja i on smo stalno u bijelom i ne znam zašto ti imaš nešto drugačije na sebi. Ti sigurno nisi upoznala njega, jer ne bi postavljala tako glupa pitanja. Osim toga, ti sigurno nemaš knjige, kao i ja, pa ne znaš ništa. Ja bi te mogao poučiti o puno stvari iz knjiga sa polica, važno će mladić. O da, sarkastično će djevojka, a ne ljubiti se ne znaš. Zavodljivo se nasmije i lukavo čeka reakciju.
Mladić pogne glavu i prisjeti se ugode tog poljupca i sramežljivo promrmlja, zasigurno s razlogom, nije u knjigama. E da, kaže djevojka, zasigurno je postojao razlog. Da, naravno, jer on je nepogrešiv i sigurno će doći da mi da odgovore na sve i sigurno me nije zaboravio. Da, znam, i mi tako vjerujemo. Nego sigurno si gladan, pa idem nešto da ti kupim za jesti, pa ti jedi, a ja moram na posao, da zaradim plaću, pa ću se vratiti da nastavimo razgovor. Ne moraš se brinuti, snuždeno će mladić, on me nikada nije ostavio i zasigurno će se vratiti. Da, znam, odgovori djevojka, i nama su tako govorili. Idem sad i vratit ću se kako sam i obećala. I da, nasmij se, hvala ti za poljubac. Mislim da sam ti bila prva koja te je poljubila. Hvala na pažnji, do idućeg videa. Veliki pozdrav.